dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Evo, kao što je rekao glasnogovornik Vlade uvodno, upravo je završena telefonska sjednica Vlade na kojoj smo donijeli dvije uredbe. Uredbu o izmjeni uredbe o visini trošarine na energente i električnu energiju, te uredbu o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata. Prva je po logici stvari, budući da je riječ o trošarinama, o nadležnosti ministra financija, druga, s obzirom da je riječ o naftnim derivatima, o nadležnosti ministra gospodarstva, i zato su i ministar Marić i ministar Filipović danas sa mnom ovdje. Dakle, u petak smo na sjednici Vlade najavili da ćemo, sagledavši sve trendove glede cijena naftnih derivata, danas održati sjednicu kako bismo na vrijeme poduzeli dodatne mjere koje će naravno smanjiti, ublažiti rast cijena goriva i time spriječiti dodatni udar na standard građana. Mi smo tako odlučili dodatno smanjiti trošarine na benzinsko i na dizelsko gorivo. Ukupno sniženje trošarina u kontekstu ove krize sa rastom cijena energenata sada iznosi 80 lipa po litri bezolovnog motornog benzina. Mi smo do sada već jednom intervenirali i smanjili trošarinu za 40 lipa. Sada ju smanjujemo za dodatnih 40 lipa po litri motornog benzina. Za dizelsko gorivo smanjili smo je bili već prije za 20 lipa i sada je smanjujemo za dodatnih 20 lipa. Što znači da je država ukupno do sada smanjila trošarine sa 3,86 kuna na 3,06 kuna na litru benzinskog goriva, te sa 3,06 kuna na 2,66 kuna za litru dizelskog goriva. Dakle, 80 i 40 ukupno. Za plavi dizel, kao što znate, trošarina se ne naplaćuje, pa tu niti nemamo mogućnost intervencije Vlade. Povrh ove uredbe o trošarinama, dakle ovdje 40 je bilo ranije, 20 je bilo ranije, sad ponavljamo ponovo 40 i 20, novom uredbom uvodimo 14-dnevno obračunsko razdoblje, tako da će se cijene naftnih derivata mijenjati svakih 14 dana. Naime, prateći ovo razdoblje energetske krize, procijenili smo da bi sada u ovim okolnostima bilo povoljnije za građane da se cijena mijenja svakih 14 dana, a ne svakih tjedan kao što je bilo do sada. Na ovakav način izračuna donijet će se maksimalna moguća ušteda našim građanima, svima koji naravno u svoja vozila toče gorivo.